Pepa. Ovo je moj mlađi brat Đorđe. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Vrtićki Medo. Vrijeme je da Pepa krene kući. Tata, vrtićki Medo će ostati s nama. Tko? Vrtićki Medo je naša maskota. Danas je Pepin red da ga uzme doma. Ima pidžamu i album sa slikama i svoju četkicu za zube. Sve je u ovom koferiću. A, razumijem. Pepa, tata i vrtićki Medo su stigli doma. Mamice, noćas će s nama ostati jedan poseban gost. Zbilja? A tko to? Vrtićki Medo. Ima pidžamu i album sa slikama i četkicu za zube. A što će mu album sa slikama? Slikat ćemo ga kad bude radio nešto uzbudljivo. O, Prijatelji su vodili vrtićkog Medu po cijelom svijetu. London? Pariz? Egipat? Moram reći da Medo vodi jako uzbudljiv život. Valjda mu neće s nama biti dosadno. Vrijeme je da Pepa i George pođu na spavanje. Društvo! Ovo je naš vrtićki Medo. Zdravo! On je naš poseban gost i zato mu napravite mjesta. O, a ovo je gospodin dinosaur. Nije previše razgovorljiv. Idemo napraviti sliku za Medin album. Smiješak, molim. Sir! Tata, sutra moramo vrtićkom Medi osigurati uzbudljiv dan. Možemo li ići na sjeverni pol? A što kažeš na dućan? Da! Mislim da vrtićki Medo nikad prije nije bio u kupovini. Jutro je. Pepa vodi vrtićkog Medu u kupovinu. Tu se prodaje sve. Naranče, jabuke, banane. Jako interesantno. Tu je blagajna gdje se plaćaju sve namirnice. George želi slikati. Ok, George. Sir! Haha, to je dovoljno slika, George. A gdje je vrtićki Medo? Vrtićki Medo je nestao. Tata, izgubio si vrtićkog Medu. Ne brini, Pepa. Sigurno ćemo ga naći. Zdravo! Kako ste se proveli? Tata je izgubio vrtićkog Medu. O, ne! Ali imam plan kako da ga pronađem. Tata, kako ćemo pronaći našeg vrtićkog Medu? Najprije ćemo napraviti slike što smo se zajedno slikali. Mama rasprema namirnice. Kamo ste krenuli? Idemo na stabla zalijepiti slike vrtićkog Mede. O, Tata, čekaj me. Zašto lijepimo te slike po stablima? Kad ljudi vide slike vrtićkog Mede, znači da se izgubio i mogu nam pomoći da ga pronađemo. To je Medo u mom krevetu. A ovo je Medo u kuhinji. A ovo su Đorđeve slike iz trgovine. O, vrtićki Medo, znam gdje je. o, zdravo! Mama, znamo gdje je naš vrtićki Medo. Da, u vrećici zajedno sa tjesteninom i rajčicama. Pepa je svima pokazala album sa slikama vrtićkog Mede. Bojala sam se da vrtićki Medo neće doživjeti ništa uzbudljivo s nama. A onda ga je, srećom, tata izgubio u trgovini. Ali onda smo ga opet našli u vrećici. To je bila uzbudljiva avantura. Da, zbilja je.